Nazorova je nagrada uvijek bila nagrada prestiža, svih ovih desetljeća otkad se dodjeljuje, bez obzira na sustave i ideologije. Ona je čist izraz poštovanja umjetničkog dijela. Josip Tabak povučeno je samoprigorno prevodio sa svih germanskih i romanskih te još nekih jezika i naraštajima čitatelja poticao ljubav prema književnom dijelu. S pune 93 godine primio je Nazora za književnost. Za životno djelo u području glazbe nagrada je pripala profesoru, skladatelju, dirigentu, akademiku Pavlu Dešpalju. Nebrojene su slike, skulpture, kostimi, scenografije, režije, animirani filmovi izašli iz majstorske radionice Zlatka Boureka. Nazor mu je dodijeljen za životno djelo u likovnim umjetnostima. Vladimir Tadej, filmski redatelj, scenarist, pisac, scenograf, punih 58 godina djeluje u hrvatskoj kinematografiji. Teatrolog, 40 godina profesor na Akademiji dramske umjetnosti, akademik Nikola Batušić zaslužuje nagradu za životno djelo za kazališnu umjetnost. Arhitekt Slavko Jelinek, autor je gotovo svih zagrebačkih nebodera, a impozantnim opusom ostavio je pečat i u drugim hrvatskim urbanim prostorima. Za sva ta područja umjetnosti dodijeljene su i godišnje nagrade, akademiku Luku Paljetku za roman Skroviti vrt, zagrebačkom gitarskom triju za koncert u Glazbenom zavodu, Siniši Majkasu za izložbu u umjetničkom paviljonu, Goranu Višniću za ulogu Ive u Dugoj mračnoj noći, Draganu Despotu za monodramski autorski projekt Na rubu pameti, arhitekticama Ivani Ergić, Vanji Ilić i Vesni Milutin za POS-ovu građevinu u gradu Cresu. Zahvaljujući u ime nagrađenih, akademik Batušić je izrazio sreću i zahvalnost što njihova djela sada ulaze u nacionalnu umjetničku riznicu i dodao jednu osobnu, ali vrlo znakovitu rečenicu. Nakon 84 semestra provedena zajedno sa svojim studentima, iznimna mi je čast da danas mogu dvojicu od njih pozdraviti na ovoj strani, a jednoga na ovoj strani, dvojicu dobitnika, jednog člana odbora. Dakle, vrijedilo je